Može, evo gospodine Miletiću, gospodin Ferić vas je nekako optužio za tri stvari. Prvo je pogodovanje ruskom investitoru za dobivanje koncesije, drugo je promjena prostornog plana da on može graditi šesterokatnicu umjesto trokatnice i treće je gradnja parkinga na gradskom zemljištu. Kako vi to objašnjavate, kako odgovarate na njegove optužbe? Dakle, to je jedan klasičan fake news ili ti lažan sadržaj. To smo normalno prijavili sa te opskurne stranice s anonimnim izvorima, dakle nema nikakvih podloga. Da se vodi jedna prljava kampanja, mogli smo to gledati i u drugim gradovima, a da će se to dogoditi u jednoj tolerantnoj Istri, to nisam mogao niti se nadati tome, niti očekivati. Želja mi je bila suprotstaviti naše programe, ideje i razmišljanja, međutim, gospodin Ferić jedno što zna raditi, to je prostor destrukcije, vrijeđanja i laganja. Žao mi je zbog toga, međutim, u Istri lažne vijesti neće proći. Hvala. Hvala.